Pred nama je možda najznačajniji zakon u modernoj hrvatskoj povijesti i ako ovo ne provedemo do kraja, onda nema popravnog ispita, jer mislim nemamo pravo na popravni ispit. Evo, prvi zakon je Sabor izglasao davne 91. godine, prije 28 godina. Da ja ne ponavljam što su rekli prije mene zastupnik i naš gost iz MUP-a ovdje. Šta smo vidjeli od onda? 28 godina gledamo jednu grčku tragediju. Grčku tragediju da je hrvatska dijaspora postala, ja bih rekao, šudra u svojoj državi. Oni daliti sustav kaste što imate u Indiji, tu su oni na dnu negdje. Nakon svega što su dali ovdje, da to ne ponavljam, što sam rekao već ovdje 10 puta u ovom Saboru. Oni koji su dali, znaju šta su dali, od novčanih sredstava do života, do 6 generala hrvatske vojske minimum i drugih časnika i dočasnika. Šta imamo sada? Evo, taj zakon je pred nama. Šta gledamo danas? Imamo 3 zastupnika za 3 milijuna Hrvata izvan domovine, plus Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Treba 3 godine neke za državljanstvo, neki duže vremena, čekaju 10 godina radi jednoga slova i ta birokracija, to je, mozak se smrzne od te birokracije, naslijeđene iz bivšeg sustava, koji generira korupciju. To se treba ukloniti, te prepreke, jer svaki dan mi ljudi dolaze, tu i tamo se traži mito, to je prenosa iz one bivše države, hoćeš auto registrirat, traži mito, brže državljanstvo, traži se mito, ne prolazim. To je naša rak rana, to se moramo riješiti kad je u pitanju dijaspora. Čili, na primjer, tamo smo vidjeli tipičan primjer namjerne sabotaže kad je oko 500 zahtjeva za državljanstvo ležalo u ladicama tamo godinama. Znamo ko je bio iza toga, da to opet ne ponavljam, a nacionalni kadrovi, neki nisu ovdje iz te stranke sada, i sad je gospodin Stier je govorio problemima u Venezueli, njima su životi ugroženi. U toj banana republici ima ljudi dole koji su vodili državna poduzeća. Jezik, pa kako? Ja kad sam došao u Kanadu s 3 godine, ja nisam trebao znati jezik, ali sam ga naučio. To je, trebamo se baviti funkcijom, a ne formom. Duplo oporezivanje. Evo, još nismo riješili sa nekim državama, ljudi i umirovljenici dolaze ovdje drugih zemalja, lupi im duplo oporezivanje. Jedan je dobio retroaktivno, ja mislim 170.000 kuna retroaktivno da plati u staračkom je domu. Opet, zastrašujuće. Neki, recimo godinama, mi smo te ljude zanemarili, ljudi su se neki ohladili, ali kristalno je jasno što sam govorio da desetljećima ima sustavna kampanja da se ti ljudi obeshrabre da dođu u Hrvatsku državu. Sad jesmo gdje jesmo. To se mora popraviti i sad ovaj zakon treba jasne instrukcije šta treba napraviti. Znamo ko je to sve sabotirao, da ne govorimo o nacionalnim kadrovima koje hvata ativistički strah od ovoga zakona jer se boje da će nešto izgubiti. Oni neće ništa izgubiti. Jer ti ljudi ne da samo nemaju pravo glasa, imaju formalno, ali moraju letiti 6 sati da glasuju. Koliko je glasalo Hrvata izvan domovine, većinom u Bosni i Hercegovini, koji su konstitutivni narod? Ovo je strateško pitanje Republike Hrvatske. Šta radila gastrodiplomacija, naša gastrodiplomacija koja se morala baviti sa cenzusom Hrvata izvan domovine, sa ekonomskom diplomacijom, vidjet ćemo. Kako sam rekao, vrijeme je za popravni ispit. Ovo se moglo sve riješiti, davno se moglo riješiti. Davne 91. druge godine. Evo, imate primjer. Izrael. Pročitajte zakon Izraela, zakon o povratku 1950. godine, 2 godine nakon uspostave države Izrael. I šta kaže taj zakon? Kaže da svaki ima Izraelac pravo na povratku u svoju domovinu, gdje god on bio. Gdje god on bio. Samo 2 kriterije su gledali, koji zabranili možda ulazak u svoju zemlju. Prva je bila da nisi prijetnja javnom zdravstvu, da nemaš zarazne bolesti. I drugo, da nisi prijetnja nacionalnoj sigurnosti. Jednostavno. Pogledajte danas Izrael, populaciju Izraela koliko se povećao danas, a pogledajte Hrvatsku. I non stop govorimo o demografskoj pošasti.
Hoćemo govoriti sljedeća 3 desetljeća, hoćemo raspravljati o potencijalima hrvatskog iseljeništva i ćemo odraditi ovaj posao? Odgovor je jasan. Klub nezavisnih će se zalagati da se pojednostavi, taj zakon je još nejasan. Ima neki dimni zavjesa, na primjer, što je primijetio naš član odbora, članak 6, na primjer, koji govori o nekakvih 45 dana administrativni koji mogu blokirati 45 dana. Čekajte, administracija mora svoj posao odraditi što brže. Treba skratiti taj postupak. Neki čekaju 10-15 godina, to sam rekao već. Jasnoća i skraćenje postupka. Lako je dokazati svoje porijeklo, rodoslovlje i svoju nacionalnost. Imate klubova vani. U simbiozi s tim klubovima, misijama hrvatskim, davno se je moglo napraviti taj cenzus Hrvata izvan domovine. Imate Hrvata od Chicaga do Aucklanda. Imaju klubove, župe, imate tamo arhive, rađanja, umiranja, nije to teško napraviti. Ali ako si se ti odrekao hrvatskog državljanstva, na primjer kao neki koji su vršili agresiju na hrvatsku državu, ali još su državljani hrvatske države po Ustavu, o tome treba razmišljati. Provedba. Kad dođemo do provedbe, izvedba. Kakva će izvedba biti na terenu? To znači sve ove institucije, nositelji koji surađuju s Hrvatima izvan domovine, od odbora do ureda, će se morat angažirati maksimalno da se taj zakon provede na terenu. Treba će naravno politička volja. Imamo danas da se puno ljudi danas koji ne znaju ništa o tom zakonu, treba će medijska strategija i jasne upute tim ljudima da oni znaju koji su kriteriji državljanstva i sve te informacije moraju biti na središnjem državnom portalu. Jasni uputi za državljanstvo, korak po korak. Govorio sam već o tome, registru sam govorio. I kako je lako potražiti obiteljsko stablo u našim ovim dijasporama. To se moglo davno napraviti. Imamo pitanja, neriješenih pitanja. Na primjer, šta je sa Nijemcima koji su otjerani odavde, recimo iz istočne Slavonije, koji su ovdje bili 100 godina, ali su nestali s ovih prostora. Imate 100.000 samo iz istočne Slavonije. Jesu potomci ti Njema koji su de facto Hrvati njemačkog porijekla, hoće se njima biti dozvoljen povratak natrag u svoju domovinu i kakva će biti reakcija Hrvatske države, ili su tu još oni jesu tu Benešovi dekreti kao u Češkoj tu na snazi ili nisu? Jasne kriterije. Sjećamo se, ti Njemci su bili najvitalnija manjina u toj bivšoj državi. Imali ste selo Njemci, 1905. godine, to je selo imalo uličnu rasvjetu. I kako na to sve gledaju potomci Hrvata koji su otjerani iz tog bivšeg sustava i otišli van? Kako gledaju sve ovo? Imate jednu ironiju da potomci tih ljudi koji su otjerani danas gledaju kako im neki ljudi iz bivšeg sustava kroje sudbinu i zakone o državljanstvu. Ironično. Ali bolje kasno nego nikada. Hoće li bivši udbaši koji su razorili hrvatsku zajednicu izvan domovine i filtrirali sve zajednice, hoće njima biti dozvoljen povratak natrag u imovinu ili će se njima suditi za veleizdaju? To je jedno drugo pitanje. Šta je sa stranim dragovoljcima koji su ginuli za hrvatsku državu, a danas niko ne zna ništa o njima? Šta je s njima? Šta će s njima biti? Neka pitanja za taj zakon. Govorimo o lustracijskim zakonima. Šta traže dijaspora? Vlada stručnjaka, o tome se govorilo, gdje je vlada stručnjaka? Gdje su investicije? Govorimo o ekonomskom razvoju, to sve može napraviti izvan domovinska Hrvatska. Jer ukupna novčana moć tih ljudi izvana je skoro 50 milijardi dolara, imate vani ta američka udruga hrvatskih profesionalaca, tu su dolaze, ali nisu još se angažirali u punom potencijalu. Neke države, na primjer Kina, daju ti državljanstvo, druge države ako investiraš određeni dio novca. To je također ekonomski razvoj. Na kraju, šta reći na kraju, ovo ne može nijedan zakon pokrit, a to je ljubav za hrvatsku državu. To neće nametnuti nijedan zakon. Neki ne znaju šta je ta ljubav za hrvatsku državu, zato jer oni nikad nisu imali
Jedino državljanstvo što su imali je jugoslavensko državljanstvo. I oni će se aktivistički od tog straha boriti protiv ovoga zakona, ali ja se bojim da je tome došlo kraj, za njih se bojim, i da će se Hrvati vratiti, kada tada će se vratiti, ovo je proces jedan, propadaju carstva, ovo je samo jedan ciklus. Njemačka, na primjer, ima, ako ste vi član Europske unije, ili Švicarske, u Njemačkoj imate pravo na duplo državljanstvo. To se možda jako lako, jednom potezu pera se to može ovdje ostvariti. Spomenut ću jednog čovjeka, ovoga poduzetnika Marka Franovića, koji je meni pisao pismo prije, mislim, 14. godine, koji je pogledao tamo, vidio jednog čovjeka u Sidneju koji je došao glasovat. Na glasanje je došao u Sidney. Čovjek u invalidskim kolicima. Kad je došao tamo da glasuje, nije mogao glasati, nije ga bilo na spisku. I da ne bi ovo sve bila spika, da ovo ne bi bio simbol ovog našeg ovog zakona, rada na ovom zakonu, da ne bi simbol bio ovoga svega, ovaj čovjek u kolicima koji je tamo čekao da glasuje, a nije mogao glasovati. Impotencija. Moramo se pokrenuti. Na kraju ću reći ovo, ko je pitao ljude za hrvatsko državljanstvo koji su došli ovdje ginut, čovjek mi je dao nedavno sliku Ivana Radoša, koji je ubijen od snajpera na Dubrovačkom ratištu, ubio ga je snajper, to je bio prvi časopis, Hrvatski vojnik, prvo ovo izdanje, studeni 91. godine, evo ga ovdje. Onda niko nije pitao za državljanstvo. I sad se brinemo ne o funkciji, nego o pukoj formi.